Ponedeljak je mnogima najteži dan u tjednu, ali prvi ponedeljak u devetom mjesecu je posebno grozan za nas igrače. Počinje škola, a vi ne stignete igrati sve te jesenske hitove koji izlaze kao da ih neko šibom goni. Nema gore nepravde od toga. Osim možda činjenice da fanovi Barcelone moraju gledati izdajničkog Neymara kako pozira u glavnom meniju novog PES-a. A kad već spominjemo taj PES, možemo odmah reći da on otvara sezonu sportskih igara koje će zapravo obilježiti ovaj mjesec. Znate već otprilike koja je to postava. Uz PES nam stiže nova FIFA, a ljubitelji košarke ponovno će imati izbor jer se pokraj NBA 2K serijala opet aktivira i NBA Live sa zanimljivim modom ulične košarke. Naravno, ne smijemo zaboraviti ni na jedinu hokejašku simulaciju NHL 18 koji također izlazi ovog mjeseca. Ali prije svih tih sportskih događanja, najveći dernek bit će u svemiru. Destiny 2 stiže na konzole kako bi nas hipnotizirao grindanjem za bolji loot. Nema tu nekih ogromnih noviteta u odnosu na prvi dio, pa ga mnogi igrači zovu Destiny 1.5. Ali sigurni smo da će neki fanovi biti zadovoljni i samom činjenicom da imaju neke nove neprijatelje po kojima će pucati. Najveći novitet Destiny 2 zapravo će biti PC verzija, samo ne ovog, nego tek idućeg mjeseca. Srećom po igraču na PC-u, sredinom mjeseca ekskluzivni Divinity Original Sin 2 izlazi iz Early Accessa, nadamo se kao dovršen proizvod. Ako bude upola dobar kao prvi dio, uz ovaj Divinity ćemo rado zagriješiti pretvarajući ljude u kokoši i varajući druge igrače u novom kooperativnom modu za četvero. A jednom kad završimo glavnu kampanju, nakon nekih 60 sati, uz nov Game Master mod, moći ćemo raditi vlastite misije ili igrati module koje su napravili drugi igrači. Opasno dobru godinu za borilačke igre zaokružit će nam novi okršaj Marvela i Capcoma. Na strani Marvelovih faca naći ćemo između ostalih Thora, Ironmana i Kapetana Ameriku, a s druge strane njušku će im htjeti razbiti Mega Man, Dante iz Devil May Cry-a i Nemesis iz Resident Evil-a. Gameplay će se bazirati na poznatom Infinity kamenju iz Avengersa, koje će likovima modificirati specijalne poteze tijekom borbe. Ali nema straha da će vam igra spoilati buduće Avengers filmove, jer u njima definitivno nećete vidjeti likove iz Street Fightera. Ne znamo još hoće li Project Cars 2 biti najbolja automobilska simulacija ove godine, ali znamo da će biti najbrža jer nam stiže prije nove Force i Gran Turisma. Najveći novitet igre bit će off-road utrkivanje u rally kategorijama, a najmanje iznenađenje bit će odlična grafika koja izgleda toliko oštro da bi se na nju mogli porezati. E da, bit će i Porschea u igri, to je sad velika stvar jer se Porsche zadnjih 16 godina mogao voziti samo u arkadnim Need for Speed igrama i tek povremeno u Forci. Ili eventualno ako ste ga našli na nekoj pijaci polovnih vozila. A nastavak uspješnog braka između Total War i Warhammer serijala stiže nam prije nego se itko tome nadao. Dvojka nam donosi 4 nove rase koje će se u multiplayeru spojiti s onima iz prvog dijela. Kampanja će se ovoga puta više orijentirati prema priči, ali neće biti jedini sadržaj koji nas očekuje. Nakon izlaska, igra će ubrzo dobiti dodatnu kombiniranu kampanju s mapama iz prvog dijela koje će nas zabavljati sve do idućeg nastavka. Svjesni smo da su vas svi ovi blještavi traileri možda ubedirali ako u devetom mjesecu nećete imati puno vremena za igranje i suosjećamo s vama, znamo kako vam je, iako mi ćemo morati igrati skoro sve što izađe jer, znate, to je nekako u opisu posla. Na što sve izlazi pogledajte u punoj listi na HCL portalu jer upravo ste vidjeli samo naš izbor nekih od najzanimljivijih igara, ali ima ih još, a upravo tamo na toj punoj listi, odnosno ispod nje, ostavite komentar kako ćete vi proživjeti ovaj mjesec, što planirate zaigrati. Samo nemojte nam to pisati dok ste u školi. A inače, ako vam se ovaj video svidi, onda upalite lajkić i to i daćemo vam besplatne udžbenike kad uđemo u politiku. Usput se možete i preplatiti na naš YouTube kanal, jer inače svim pretplatnicima ovog mjeseca dijelimo besplatne ispričnice za izostanak iz škole. I dobijete ih čim nas neko proglasi doktorima gaminga. Okej? Okej.